Jeste li znali da je smaknuće najtraženijeg narkobosa na svijetu izazvalo val nasilja koji je u samo jednom danu zahvatio 22 meksičke države, pokazujući zastrašujuću moć organizacije koja je u 16 godina prerasla iz regionalne skupine u transnacionalno carstvo. 22. veljače 2026. godine, oko 10 sati ujutro po lokalnom vremenu, u planinama općine Tapalpa u meksičkoj državi Jalisco, dogodio se događaj o kojem nitko prije samo 10 godina nije mogao ni sanjati. Odred meksičke vojske, djelujući uz potporu obavještajnih podataka Sjedinjenih Američkih Država, blokirao je ranč u teško dostupnom području Sierra de Tapalpa. Unutar ranča nalazio se čovjek za čiju je glavu državni tajnik Sjedinjenih Američkih Država službeno nudio $15 milijuna, a meksička vlada 300 milijuna pesosa. Bio je to Nemesio Ruben Oseguera Cervantes, svijetu poznat kao El Mencho, osnivač i nepromjenjivi vođa kartela Jalisco Nova generacija CGNG od 2010. godine. Nekoliko sati kasnije, prema službenoj verziji Meksičkog ministarstva obrane, preminuo je od prostrijelnih rana tijekom transporta u glavni grad. Tada, prije 1,5 desetljeća, El Mencho je bio samo jedan od desetaka prosječnih šefova meksičkog narkobiznisa o kojem su pisale tek regionalne novine. Sada je njegova smrt postala glavna svjetska vijest u kriminalnoj sferi za 26. godinu. Reakcija kartela bila je trenutačna. Već do večeri tog istog 22. veljače, CGNG je istodobno udario u 22 meksičke države. Ceste su bile blokirane, deseci automobila zapaljeni, a policijske postaje i vojni konvoji napadnuti. Prema podacima Global Guardiana i izvora iz Nacionalne garde, u samo jednom danu, u oružanim okršajima i odmazdama, poginulo je najmanje 25 pripadnika Nacionalne garde. Borci kartela koristili su protutenkovsko i protuzračno oružje, granatirajući međunarodne zračne luke i turističke zone. U 2000 su takva napadi izgledali nemogući čak i u najmračnijim prognozama analitičara Acleda. Sada je to dokumentirana stvarnost, kriminalna organizacija pokazala je vatrenu moć i koordinaciju koja nadmašuje mogućnosti pojedinih regularnih vojski Latinske Amerike. Da bismo razumjeli razmjere ove organizacije u 2026. godini, dovoljno je prisjetiti se nekoliko brojki koje je objavila DEA. Samo u jednoj petodnevnoj operaciji, od 22. do 26. rujna 2025. godine, američki su agenti u 23 terenske ispostave i 7 inozemnih regija uhitili 670 članova i suradnika CGNG-a, zaplijenili 92,4 kg fentanilnog praha, 1.157.672 krivotvorene tablete, 6.062 kg metamfetamina, 22.742 kg kokaina i 33 kg heroina. Dodatno, zaplijenjeno je $18.644.105 u gotovini i imovina vrijedna $29.994.429, kao i 244 komada vatrenog oružja. Tada, 2010. godine, cjelokupna godišnja zapljena DEA je vezana uz kartel stala je u jednu tablicu na stranici. Sada jedna operacija u 5 dana daje brojke koje su se nekada bilježile desetljećima. Prema službenim podacima DECGNG danas djeluje u najmanje 40 zemalja. To nisu podružnice ni predstavništva. To su stvarne ćelije koje nabavljaju prekursore, kuhaju fentanil, prevoze kokain, prodaju tablete, naplaćuju danak, peru novac i ubijaju po naredbi iz Jaliska. Tada, 2010. godine, kada je El Mencho tek objavio osnivanje kartela na video snimci u šumi u vojnoj uniformi, pod njegovom je komandom bilo nekoliko stotina ljudi. Sada govorimo o desecima tisuća boraca, logističara, kemičara, računovođa i posrednika koji rade za CGNG diljem svijeta. Prema procjenama Ministarstva financija Sjedinjenih Američkih Država, godišnji promet kartela približava se iznosu od $15 milijardi, više od BDP-a nekih srednjoameričkih država.
za koje je ovaj isti kartel postao glavni izvozni problem. Od veljače 2025. godine ovaj posao ima još jedan pravni okvir. Predsjednik Donald Trump potpisao je dekret o priznavanju CGNG kao strane terorističke organizacije, rame uz rame s Al-Qaedom i ISIS-om. Na ovaj popis ušli su i kartel Sinaloa te 6 drugih skupina. Tada, prije 10 godina, sama ideja izjednačavanja narkokartela s teroristima činila se političkom egzotikom koju su predlagali samo najžešći kongresnici Teksasa i Floride. Sada je to pravna norma koja mijenja pravila igre. Protiv članova kartela primjenjuju se odredbe Patriot Akta, zamrzavaju se računi bilo gdje u svijetu gdje postoje korespondentne veze s dolarskim sustavom i otvara se mogućnost korištenja vojne sile. Ali glavno je pitanje kako je sve to počelo. Kako je dječak iz sela Čila u općini Aguililla u državi Mihoacan, rođen 17. srpnja 1966. godine u obitelji siromašnog seljaka koji je uzgajao avokado, postao, kroz nekoliko desetljeća, vođa transnacionalnog kriminalnog carstva koje napada zračne luke cijele zemlje. Odgovor na ovo pitanje ne može se svesti na jednu osobu. To je priča o cijeloj regiji, cijeloj generaciji i cijelom sustavu. Tada je napustio školu nakon 2. razreda kako bi pomagao ocu na plantaži avokada. Sada je njegovo ime upisano u optužnice tužiteljstava Kolumbije, Nizozemske, Australije, Japana i Sjedinjenih Američkih Država. Između te dvije točke 60 je godina rata, koji u 2026. godini nije završio, već je samo promijenio imena i lica. I upravo je taj jaz između tada i sada glavno značenje ovog filma. Da bismo razumjeli odakle je nastao CGNG, moramo se vratiti na početak 90. godina i u jednu specifičnu regiju, takozvanu Tierra Caliente, vruću zemlju, na spoju država Mihoacan, Jalisco i Guerrero. Tada, početkom 90-ih, to je bila zona plantaža avokada, plantaža limete, malog stočarstva i masovnog siromaštva. Iz svakog takvog sela muškarci su odlazili raditi u Sjedinjene Američke Države, na polja Kalifornije, u klaonice i ove, u restorane Hitsaga. Sada iz tih istih sela izlaze ljudi koji upravljaju globalnim tokovima metamfetamina i fentanila. Nemesio Oseguera bio je jedan od tih iseljenika. 80-ih godina ilegalno je prešao granicu i preselio se u Kaliforniju, gdje je radio kao berač voća na istim poljima s kojih je njegov otac nekad počinjao u Mihoacanu. 1994. godine sud Sjevernog okruga Kalifornije osudio ga je zbog sudjelovanja u zavjeri s ciljem distribucije heroina. Dobio je 3 godine zatvora u američkom federalnom zatvoru i upravo je tamo, prema službenoj verziji DEA, stekao prva ozbiljna poznanstva u narkobiznisu. Tada je bio samo još jedan deportirani Meksikanac s kriminalnim dosijom. Sada se ta presuda iz 1994. godine citira u svakom sudskom dokumentu protiv CGNG-a kao početna točka njegove kriminalne karijere. Nakon odsluženja kazne Oseguera je deportiran natrag u Meksiko. Vratio se u Jalisco i napravio potez koji je retroaktivno postao značajan za cijelu generaciju meksičkih narkobosova. Otišao je raditi u općinsku policiju. Najprije u Cabo Corrientes, zatim u Tomatlan. Po meksičkim mjerilima to je standardna karijerna ruta. Policijska uniforma istodobno pruža plaću, automatsko oružje i kontakte na crnom tržištu. Krajem 90-ih i početkom 2000-ih Oseguera je napustio policiju i potpuno se posvetio narkobiznisu. Pridružio se takozvanom kartelu Milenio, koji je djelovao u Jalisku i Mihoacanu i bio povezan s obitelji Valencija. Posao je bio jednostavan. Zaštita šefova, eliminacija konkurencije, organizacija manjih transporta. Brzo je postao jedan od ključnih boraca u osiguranju Armanda Valencije Cornelija, poznatog kao El Maradona, i prema podacima Inside Crimea ušao je u krug ljudi bliskih Ignaciju Coronelu Villarealu, Nahu Coronelu, koji je tada bio jedan od glavnih vođa kartela Sinaloa u zapadnom Meksiku. Tada 2005. godine Oseguera je bio običan zapovjednik srednjeg ranga. Sada njegova biografija u dokumentima DEA zauzima 40 stranica,
a 2005. godina tamo je označena kao godina u kojoj je prvi put spomenut u presretnutim razgovorima kao El Mencho, nadimak koji će postati njegovo ime za 20 godina unaprijed. Prijelomna je bila 2010. godina. 29. srpnja meksička vojska je u gradu Zapopanu, predgrađu Guadalajare, provela operaciju u kojoj je ubijen Naho Coronel. To je bio jedan od najvećih gubitaka kartela Sinaloa u desetljeću. Tada je u zapadnom Meksiku nastao vakuum moći. Ljudi koji su radili pod Coronelom odmah su se podijelili u dvije frakcije. Jedna se zvala La Resistencia, vodio ju je Ramiro Pozos Gonzalez s nadimkom El Molca. Drugu, Los Torcidos, krivi, zapravo je vodio El Mencho. Između njih je počeo rat za plazu Jalisco. Trajao je bez prekida tijekom cijelog početka 2000-ih. Sada povjesničari upravo to razdoblje, 2010. i 2011. smatraju godinama stvarnog rođenja CNG-a. Tada je to bio još jedan regionalni obračun, poslije je postao temelj svega. 20. rujna 2011. godine u turističkom Veracruzu, izravno uz autocestu, pred očima večernjih pješaka, na nadvožnjak je bačeno 35 leševa. Svi su bili ljudi povezani s kartelom Los Zetas, glavnim neprijateljem CNG-a na istočnoj obali. Na vratu svakog visjele su ploče s optužbama za otmice, silovanja i iznude. Odgovornost za smaknuće preuzela je skupina koja se predstavila kao Mata Zetas, ubojice Zetasa. Nekoliko tjedana kasnije postalo je očito, iza Mata Zetasa stoje upravo ljudi El Mencha i to je ista organizacija koja će kasnije preuzeti ime CGNG. Tada, u rujnu 2011. godine, meksičko je društvo prvi put čulo za novu strukturu izravno. Sada se upravo akcija u Veracruzu smatra datumom javne premijere kartela, krvave, okrutne naglašeno medijski praćene. Već 2012. godine ime CGNG spominjalo se u svim meksičkim izvješćima. Vojska i savezna policija provodile su desetke operacija protiv njegovih ćelija u Jalisku, Colimi i Mihoacanu. Tada je El Mencho još uvijek bio figura drugog ešalona u razmjerima cijele zemlje. Sada je jasno da je upravo te godine, od 2010. do 2015. proveo na izgradnji onoga što će se kasnije nazvati novim modelom meksičkog kartela. Vertikalna vojna struktura, stroga disciplina, vlastita obavještajna služba, javna smaknuća u stilu bliskoistočnih terorista i nemilosrdna ekspanzija u svim mogućim smjerovima. 5 godina nakon Coronelove smrti, CGNG je već vodio rat po cijeloj zemlji istovremeno. Uz Mencha je cijelo to vrijeme stajao još jedan ključni čovjek, Abigail González Valencia, njegov šogor, vođa obiteljske strukture Los Cuinis. Upravo su Los Cuinis od samog početka bili zaduženi za financije kartela, pranje novca, ulaganja u legalne poslove, kupnju nekretnina, veze s bankama u Meksiku, Sjedinjenim Američkim Državama, Urugvaju i Europi. Tada 2010. godine njihove su sheme još uvijek stale u nekoliko tvrtki u Guadalajari. Sada mreža Los Cuinis, prema dokumentima OFAC-a, broji stotine fiktivnih tvrtki, restorana, kafića, hotela, stočarskih rančeva, klubova pa čak i nogometnih škola. 28. veljače 2015. godine Abigail González uhićen je u Puerto Vallarti na plažnom odmaralištu, kamo je došao proslaviti rođendan supruge. Tada je to bio udarac na financijsku osnovu kartela. Sada je jasno, financijska osnova je preživjela, jer je Mencho unaprijed razgranao strukturu i zatvorio je ne na jednu osobu, već na desetke. Ako je CGNG imao jedan datum nakon kojeg je svijet konačno shvatio da se ne radi o običnom narkokartelu, već o militariziranoj vojsci, to je bio 1. svibanj 2015. godine. Tog dana u planinama države Jalisco, borci kartela srušili su helikopter meksičke vojske EC-725 Cougar pomoću prijenosnog protuzračnog raketnog sustava i teških mitraljeza. Poginulo je 8 vojnika, a jedan je padobranac teško ranjen. Tada je za meksičku vladu to bio šok. Niti jedan kartel u povijesti zemlje nije srušio vojni helikopter. Sada se ovaj slučaj uvrštava u udžbenike vojne obavještajne službe kao prvi put da je kriminalna skupina upotrijebila prijenosni protuzračni raketni sustav protiv regularne vojske na zapadnoj
hemisferi. Od tog datuma El Mencho je prestao biti regionalni bos. Postao je problem nacionalne sigurnosti. Državna reakcija bila je oštra. Tijekom istog dana, 1. svibnja 2015. godine, CGNG je organizirao takozvani narko blokado. Istodobno su u 39 općina Jalisca, Kolime, Mihoacana i Guanajuata zapaljeni automobili. Autobusi, cisterne s gorivom i banke. Blokirane su međunarodna zračna luka Guadalajara, savezne autoceste i željeznički prijelazi. Bio je to organizirani otpor razmjera manjeg ustanka. Ukupna šteta za ekonomiju države Jalisco procijenjena je na milijardu pesosa u samo jednom danu. Tada su Meksikanci prvi put vidjeli da je kartel sposoban za urbani rat. Sada, nakon 22. veljače 2026. jasno je da je 1. svibanj 15. bio samo proba za ono što će kartel istovremeno izvesti u 22 države 11 godina kasnije. Nakon srušenog helikoptera, El Mencho je postao najtraženija osoba u Meksiku. Državni tajnik Sjedinjenih Američkih Država u travnju 2015. godine uvrstio je njega i Los Cuinis na popis sankcija prema zakonu o narkobaronima. U listopadu 2018. godine DEA je službeno objavila nagradu od $10 milijuna za informacije o njegovom boravištu, a 2021. godine iznos je povećan na $15 milijuna. Tada se njegova supruga, Rosalinda González Valencia, još uvijek slobodno kretala po Guadalajari. Sada je već nekoliko puta bila u zatvoru, a posljednji put je uhićena 26. studenog 2021. u Zapopanu. Protiv nje su u Sjedinjenim Američkim Državama podignute optužnice prema savezanom članku o međunarodnom pranju novca. Žrtve CGNG-a tih godina nisu samo vojnici. 18. svibnja 2020. godine u Mexico Cityu u četvrti Lomas de Chapultepec usred bijela dana napadnut je oklopni terenac šefa gradske policije Omara Garcije Harfuka. 28 strijelaca CGNG-a pucalo je iz mitraljeza i bacača granata na njegovu kolonu. Harfuch je zadobio 3 rane od metaka, a poginula su 2 njegovih tjelohranitelja i 1 slučajna vozačica. Prema materijalima s istrage, operaciju je osobno sankcionirao El Mencho kao signal saveznoj vladi. Tada je to bilo bez presedana. Narkokartel je napao šefa gradske policije u samom centru glavnog grada. Sada ovaj slučaj čini temelj optužbi koje je CGNG podnio istočni okrug Virginije u Sjedinjenim Američkim Državama. Ali istinsko sistemsko oružje kartela nije bilo nasilje protiv policije, već ubojstvo političara. Prema podacima organizacija Justice in Mexico i Etelect, samo u izbornom ciklusu 2021. godine u Meksiku je ubijeno najmanje 35 kandidata za izborne dužnosti, a u značajnom dijelu slučajeva istraga je ukazivala na umiješanost CGNG-a. 25. svibnja 2024. godine u državi Mihoacan tijekom predizbornog skupa ustrijeljen je kandidat za gradonačelnika grada Maravillo Tientan Armando Perez. Sljedeće godine, 25. lipnja 2025. u državi Veracruz iz neposredne blizine ustrijeljen je kandidat za gradonačelnika gradića Las Huapas. Tada je većinu takvih slučajeva lokalno tužiteljstvo pripisivalo obračunima. Sada američki sankcijski dokumenti izravno navode imena terenskih zapovjednika CGNG-a odgovornih za takve operacije. 2022. godine CGNG je organizirao još jedan niz značajnih akcija koje su u Meksiku nazvane Jaliscas pobuna. 9. kolovoza borci kartela u centru Guadalajare pucali su na civilno mnoštvo iz automatskog oružja, zapalili lančane trgovine Oxxo i Walmart. Prema podacima tužiteljstva Jalisca, šteta je iznosila 100 milijuna pesosa. Tada je to bila osveta za uhićenje nekoliko regionalnih zapovjednika. Sada se ova serija napada promatra kao trenutak kada je kartel konačno odustao od prijašnjeg principa mirnog suživota s civilnim stanovništvom i prešao na otvoreno zastrašivanje društva. Paralelno je CGNG vodio ratove na nekoliko frontova istovremeno. Na istoku protiv ostataka Los Zetasa i njihovih nasljednika iz kartela sjeveroistoka.
na jugu protiv kartela Golfo u državi Tamaulipas i protiv lokalnih skupina u Chiapasu. Na sjeverozapadu protiv kartela Sinaloa, posebno tijekom podjele 24. godine, kada je Mencho podržao Los Chapitose protiv frakcije Lamaiza. U državi Michoacán protiv vlastite bivše domovine, gdje su lokalne samoobrambene skupine vodile s CGNG-om pravi gerilski rat s oružanim okršajima, zasjedama i spaljenim selima. Tada, 2018. godine, politolozi sveučilišta u Guadalajari pisali su da CING istovremeno vodi 6 paralelnih sukoba. Sada ih je već više od 10, uključujući operacije na području Sjedinjenih Američkih Država, Gvatemale, Kolumbije, Ekvadora, pa čak i na tržištima Rotterdama i Sidneya. Upravo je ovaj višefunkcionalni model učinio kartel jedinstvenim u povijesti meksičkog narkobiznisa i najopasnijim protivnikom državne vlasti u posljednja 3 desetljeća. Sada prelazimo na najvažnije. Što točno CGNG proizvodi i prodaje i zašto se njegov posao u 2026. godini procjenjuje od strane Ministarstva financija Sjedinjenih Američkih Država i DEAE na 15 milijardi dolara godišnje. Ako je kartel Sinaloa fentanilski stroj izgrađen od sinova El Chapa, onda je CGNG prvenstveno carstvo metamfetamina, a drugo jedan od najvećih svjetskih operatera fentanila, kokaina i heroina. Prema podacima DEA za 2025. godinu, upravo CGNG kontrolira do 40% ukupnog toka metamfetamina koji ulazi u Sjedinjene Američke Države i do 1/3 fentanila. Tada, još 2005. godine, cijeli meksički metamfetaminski tok bio mali dodatak heroinskom i kokainskom prometu. Sada je upravo sintetika temelj kartela Jalisco, a svi ostali pravci izgrađeni su kao pomoćni. Metamfetaminski biznis CGNG-a funkcionira po strogo vertikalnom modelu. Sve počinje u lukama Manzanillo u državi Colima i Lázaro Cárdenas u državi Michoacán. Tamo iz Kine i Indije stižu kontejneri s prekursorima, efedrinom, pseudoefedrinom, fenilacetonom i njihovim analogima. Tada u 2000-tima Meksiko još nije bio veliki proizvođač metamfetamina. Sada, prema procjenama DEA, u državama Jalisco, Michoacán, Nayarit, Colima i Sinaloa djeluju stotine podzemnih laboratorija u kojima rade profesionalni kemičari. Mnogi od njih obrazovani na meksičkim državnim sveučilištima. Jedan laboratorij srednje klase, prema materijalima procesa protiv Rubena Oseguere-Gonzaza Menchita u Virginiji, sposoban je proizvesti do 50 kg čistog kristalnog metamfetamina u jednom ciklusu, a ciklusi se odvijaju neprekidno. Ekonomija zadivljuje. Kilogram prekursora košta kartelu u Kini od 1,5 do 3 tisuće dolara. Iz njega se dobije otprilike kilogram kristalnog metamfetamina, čija veleprodajna cijena u Kaliforniji i Arizoni u 2025. godini varira od 2,5 do 4 tisuće dolara. Već je isplativo, ali ključna marža je na vanjskim tržištima. U Australiji, prema podacima Savezne policije Australije, kilogram istog kristalnog metamfetamina u veleprodaji košta od 200 do 300 tisuća australskih dolara. U Japanu još više. Upravo zato CGNG od 2018. godine agresivno osvaja pacifičko tržište u lukama Manile, Sidneya, Melbourna. Aucklanda i Tokija povremeno se zapljenjuju pošiljke metamfetamina meksičkog podrijetla. Tada su ovaj posao u Aziji i Oceaniji kontrolirale kineske trijade i lokalne skupine. Sada, prema procjenama australskih obavještajnih službi, CGNG osobno ili preko posrednika osigurava do 20 do 25% uvoza metamfetamina u Australiju. Fentanilni segment CGNG-a također je daleko od simboličnog. Kartel nabavlja prekursore od istih kineskih dobavljača kao i Sinaloa, ponekad od istih tvrtki u provincijama Hubei i Guangdong. Laboratoriji za proizvodnju fentanila CGNG-a smješteni su u planinama Jaliska, u Nayaritu i u južnom Michoacanu. Gotov prah se preša u tablete imitirajući oksikodon M30 i šalje u Sjedinjene Američke Države preko granice u Kaliforniji, Arizoni i Teksasu.
Samo u petodnevnoj operaciji DAE u rujnu 2025. godine zaplijenjeno je 92,4 kg fentanilnog praha i 1.157.672 tablete povezane upravo s CGNG-om. Tada, još 2017. fentanil je za CGNG bio sporedni proizvod. Sada je to drugi najprofitabilniji segment nakon metamfetamina. Kokain posebna je priča. CGNG je sredinom 2000. godina uspostavio izravne odnose s kolumbijskim dobavljačima, uključujući nasljednike Farca i takozvani klan del Golfo. Lanac je izgrađen tako da se kokain iz Kolumbije i Ekvadora preko Tihog oceana brzim čamcima doprema u meksičke luke ili izravno na obale Guerrera i Chiapasa. Dalje ili na sjever u Sjedinjene Američke Države ili na istok u Europu. Kroz luke Gvajana, Brazila, kao i kroz zapadnoafričke zemlje Nigeriju, Ganu, Senegal, CGNG šalje kokain u Rotterdam, Antwerpen i Hamburg. Prema podacima Europola, u nekoliko operacija 2024. i 2025. godine zapljene u luci Rotterdam izravno su povzezane s meksičkim posrednicima, a dio njih s CGNG-om. Heroin kartel nije napustio. Za razliku od Sinaloe, koja je masovno prešla s heroina na sintetiku, CGNG je zadržao vlastite plantaže maka u teško dostupnim područjima Guerrera, Mihoacana i Najarita. Meksički heroin crna smola još uvijek je živo tržište na srednjem zapadu Sjedinjenih Američkih Država i dio tog tržišta CGNG drži. Tada je to bio glavni proizvod kartela. Sada padom američke potražnje za heroinom nakon fentanilskog buma, to je ne više od 5% prihoda. Ali 5% od 15 milijardi, to je još uvijek godišnjih $750 milijuna, zbog kojih nitko neće zatvoriti pogon. I na posljedku ono što CGNG razlikuje od svih konkurenata. To je pravi diverzificirani kriminalni konglomerat. Kartel se bavi iznudom od uzgajivača avokada u Mihoacanu, od proizvođača limete i bobičastog voća u Jalisku, od ribarskih kooperativa u Colimi. On kontrolira značajan dio ilegalnog rudarenja željezne rude i litija u Mihoacanu. Upravo te rude koja potom putuju kinuistim kontejnerskim rutama odakle dolaze prekursori. Bavi se otmicama radi otkupnine, krijumčarenjem migranata preko južne meksičke granice i trgovinom ljudima. 2022. godine El Pais je objavio istragu prema kojoj je CGNG naplaćivao danak od više od 300 legalnih tvrtki samo u Guadalajari. Tada je kartel bio samo narko organizacija. Sada je to hibrid mafije, vojske i sjenovite korporacije istodobno. Unutarnja struktura CGNG-a zaslužuje posebnu analizu, jer upravo ona objašnjava zašto se kartel pokazao toliko otpornim. Tada, početkom 2000-ih, tipični meksički kartel gradio se oko jednog karizmatičnog vođe i njegove obitelji Escobar, Arellano Felix, braća Beltran Leiva. Sada je CGNG organiziran drugačije. Na vrhu El Mencho od 2010. do 22. veljače 2026. Ispod nekoliko paralelnih linija, vojna, financijska, logistička i obavještajna. Svaka od njih upravlja se zasebno i ima vlastiti lanac podređenosti, koji je zatvoren na samog Menša i 2 do 3 najbliža povjerenika. Takav je princip svjesno kopiran iz vojne organizacije. Po svemu sudeći, model je sugerirao bivši vojni časnik koji je radio za kartel od sredine 2000-ih. Ključna figura vojne linije je Ruben Oseguera González, sin El Mencha, poznat kao Menchito. Tada, sredinom 2000-ih, bio je mladi zapovjednik jedne od udarnih jedinica. Sada je njegovo ime upisano u presudu Okružnog suda Istočnog okruga Virginije od 5. ožujka 2025. godine. Doživotni zatvor po 5 točaka, uključujući kriminalnu zavjeru, međunarodnu trgovinu drogom i upotrebu vatrenog oružja. Uhićen je u Meksiku još u lipnju 2015. zatim u 2016. i u 2017. i svaki put je puštan na slobodu zbog proceduralnih razloga, što je svjedočilo koliko je kartel duboko ugrađen u meksički pravosudni sustav. 2020. konačno je pritvoren, a 2022. izručen Sjedinjenim Američkim Državama. Tada su mu odvjetnici još obećavali 10 godina.
Sada je on prvi vođa CGNG-a u američkom federalnom zatvoru s doživotnom kaznom. Financijska linija izgrađena je preko Los Cuinis, obitelji González Valencia, kojoj pripada Menhova supruga. Abigail González Valencia, glava obitelji, kako je već rečeno, uhićen je 2015. godine i 2022. izručen Sjedinjenim Američkim Državama, gdje se u veljači 2025. godine izjasnio krivim po optužbama za međunarodnu trgovinu drogom i organiziranje kriminalne skupine. Njegov brat Gonzalo González Valencia uhićen je u Boliviji 2017. godine i također izručen. Sada se u istrazi OFAC-a navode imena još nekoliko braće i sestara koji su se bavili pranjem novca kroz hotele, restorane, trgovačke centre, nogometne škole, pa čak i vjerske fondove u Meksiku, Urugvaju, Španjolskoj i Sjedinjenim Američkim Državama. Tada su u meksičkom poslovanju Guadalajare, Los Cuinis smatrani uglednim poduzetnicima. Sada njihova imena na popisu sankcija OFAC-a zauzimaju 3 stranice. Vojno krilo kartela, grupo elite CGNG, elitna skupina. To je nekoliko tisuća boraca obučenih po standardima regularne vojske. Prema video snimkama koje kartel povremeno širi kao propagandu, elitna skupina posjeduje oklopna vozila vlastite izrade, teške mitraljeze Browning, bacače granata RPG, protutenkovske raketne sustave, dronove s bombama. U pojedinim slučajevima zabilježena je upotreba prijenosnih protuzračnih raketa. Upravo je takav sustav srušio helikopter 2015. godine. Tada su se 90-ih meksički karteli naoružavali AK-47 s tržišta. Sada CGNG ratuje oružjem usporedivim s arsenalom bliskoistočnih paravojnih skupina. Obavještajna linija su uncale, odnosno halcones, sokoli. To je mreža doušnika koji prate kretanja vojske, savezne policije, novinara i konkurentskih skupina. Prema podacima Inside Crima, do 2025. godine CGNG je samo u državi Jalisco zapošljavao najmanje 5000 takvih doušnika, uključujući taksiste, vozače autobusa, ulične prodavače, školske zaštitare, pa čak i zaposlenike matičnih ureda. Tada se to činilo pretjerivanjem. Sada je poznato da je jedan od razloga zašto Mencha nije bilo moguće uhvatiti 15 godina upravo ta sveprisutna mreža, koja je reagirala na svako kretanje snaga sigurnosti u roku od nekoliko sati. U samom srcu kartela uvijek je bila obitelj. Menhova supruga Rosalinda González Valencia, kći Rubena Oseguere starijeg i Rosalinde, koju je tisak nazivao kraljicom sintetike. Djeca Ruben Menchito, Laura Oseguera González s nadimkom La Negra i još jedan sin. Tada su svi živjeli u luksuzu u predgrađima Guadalajare. Sada je Menchito doživotno u zatvoru, La Negra je na popisu sankcija OFAC-a od studenog 2017. godine, Rosalinda je pod istragom u Sjedinjenim Američkim Državama. U suštini, 22. veljače 2026. država nije obezglavila samo kartel, već i njegovo obiteljsko jezgro. Pitanje koje je postavio taj datum jest hoće li nećaci i rođaci uspjeti zadržati strukturu u rukama ili će početi isti unutarnji rat koji je progutao Sinaloa. Posebno treba spomenuti takozvani narkomarketing CGNG-a. Kartel je prvi među meksičkim organizacijama počeo sustavno koristiti društvene mreže za propagandu i regrutaciju. Video snimke u uniformama s oružjem i maskama koje objavljuju na TikToku, Telegramu i Facebooku nisu spontana amaterska djelatnost, već promišljena strategija. Mladim ljudima iz siromašnih četvrti Guadalajare, Morelije, Tijuane i Celaje nudi se posao zaštitara za 15 do 20 tisuća pesosa mjesečno, iznos nezamisliv za običnog meksičkog radnika. Tada, u 2000-tima, karteli su regrutirali preko poznanika i rođaka. Sada regrutiraju preko algoritama preporuka. U veljači 2024. godine u državi Jalisco na ranču Isaguales pronađeni su ostaci desetaka tijela mladića, koji su došli raditi kao zaštitari i ubijeni tijekom kaznene procedure, zbog neizvršavanja naredbi. Geografija CGNG-a u 2026. godini, to je geografija koju nitko prije 10 godina nije mogao zamisliti.
Tada, 2016. kartel je sigurno kontrolirao ili osporavao kontrolu u otprilike 23 od 32 meksičke države. Sada, prema podacima Meksičkog ministarstva nesigurnosti, prisutnost CGNG-a zabilježena je u svim 32 države zemlje bez iznimke. To je jedini kartel u povijesti Meksika koji je uspio izaći izvan regionalnih baza i učvrstiti se u svim zaveznim jedinicama, uključujući metropolitansko područje. Ni kartel Sinaloa, ni svojedobno Los Zetas, ni kartel Golfo to nisu postigli. Ključne utvrde kartela u Meksiku su države Jalisco, Colima, Michoacán, Nayarit, Guanajuato, Veracruz, Querétaro, San Luis Potosi, Quintana Roo i Chiapas. U svakoj od ovih država CGNG ima svoje regionalne zapovjednike, vlastite place, svoje dogovore s lokalnim dužnosnicima i policijom. Guanajuato je postao poprište jednog od najkrvavijih ratova posljednjeg desetljeća. Od 2017. CGNG vodi rat protiv kartela Santa Rosa de Lima pod vodstvom Josea Antonija Yepeza Ortiza, poznatog kao El Marro. Tada se Guanajuato smatrao sigurnom industrijskom državom u koju su Toyota i Mazda otvarale tvornice. Sada je drugi po broju ubojstava u Meksiku, a značajan dio tih ubojstava izravna je posljedica sukoba s CGNG-om. Na jugu zemlje kartel je duboko ušao u Chiapas. 9. rujna 2024. godine, kada je u Sinaloa počeo rat između Los Chapitosa i La Maize, u Chiapasu su istodobno nastavljene borbe između CGNG-a i njegovih lokalnih saveznika s jedne strane te frakcija kartela Sinaloa s druge. Država koja graniči s Gvatemalom postala je ulazna točka za kolumbijski kokain i srednjoameričke migrante u meksičku kriminalnu mrežu. Tada se Chiapas u međunarodnom tisku povezivao sa zapatistima i indijanskim zajednicama. Sada je to prva crta bojišnice gdje cijela sela izgaraju, a stanovništvo bježi u Gvatemalu. U općini El Bosque od siječnja 2025. godine, prema podacima meksičkog ombudsmana, nekoliko tisuća ljudi postalo je interno raseljeno. Na sjeveru se CGNG odavno učvrstio u Tamaulipasu i Nuevo Leonu. Njegove borbene ćelije u gradovima Nuevo Laredo, Matamoros i Reynosa vode rat protiv kartela Golfo i njegove frakcije Escolta. Upravo kroz te gradove ide tok metamfetamina i fentanila na teksaško tržište, preko mostova u Laredu, Hidalgu, Brownsvilleu i El Pasu. Tada, u 2000-ima, granicu između Tamaulipasa i Teksasa držao je kartel Golfo. Sada značajan dio njegovih razjedinjenih ostataka ili radi za CGNG ili ratuje s njim do uništenja. Slična situacija je i u Sonori na granici s Arizonom, gdje je CGNG ušao u savez s ostacima La Linea, kartela Juarez protiv Los Chapitosa. Izvan Meksika kartel djeluje jednako aktivno. U Sjedinjenim Američkim Državama, prema procjenama DAE, ćelije CGNG-a prisutne su u svih 50 država i na nekoliko teritorija. Najveća operativna središta su Los Angeles, Phoenix, Atlanta, Chicago, New York i Houston. Samo u Los Angelesu, prema materijalima optužnice, u 24. godini uhićeno je preko 200 osoba izravno povezanih s kartelom. U Latinskoj Americi CGNG se učvrstio u Kolumbiji, gdje surađuje s Clan del Golfo i Segundom Marquetalijom, u Ekvadoru sa skupinama Los Lobos i Los Honeros, u Gvatemali s Los Huistas i lokalnim strukturama u Petenu. U studenom 2024. ekvadorska policija u luci Guayaquil zaplijenila je 22 tone kokaina, navodno povezanog s CGNG-om, najveća zapljena u povijesti zemlje. Europa posebna je priča. U Španjolskoj CGNG koristi madridske i barcelonske fiktivne tvrtke za ulaganje u nekretnine i hotelijerstvo. U Nizozemskoj i Belgiji preko luka Rotterdama i Antwerpena kartel uvozi kokain. Prema podacima Europola, u svibnju 2025. godine u Rotterdamu i Antwerpenu zaplijenjeno je ukupno više od 37 tona kokaina u jednom mjesecu, a u nekoliko pošiljaka oznake su ukazivale na vezu s meksičkim posrednicima CGNG-a. U Njemačkoj, Italiji i Češkoj zabilježeni su pokušaji CGNG-a da se dogovori s Ndrangetom i drugim mafijaškim strukturama o podjeli tržišta. Tada su
U 2000-tima europskim kokainom kontrolirali Kolumbijci i Italijani. Sada je meksički kartel ravnopravan sudionik tog tržišta. Azija i Oceanija, smjer je u kojem CGNG od 2018. godine pokazuje agresivan rast. U Japanu je 2023. godine policija Tokija i Osake likvidirala nekoliko podzemnih laboratorija metamfetamina u kojima su radili kemičari iz Meksika. Pretpostavlja se povezani s CGNG-om. Na Filipinima su još od početka 2000-ih meksičke metamfetaminske skupine surađivale s lokalnim sindikatima. Nakon dolaska administracije Marcosa mlađeg na vlast 2022. i povratka relativno blažim metodama borbe, promet je ponovno porastao. U Australiji, kako je već rečeno, meksički metamfetamin glavni je vanjski izvor i značajan dio CGNG. Afrički vektor razvija se sporije, ali sustavno. Kroz Nigeriju, Ganu i Južnu Afriku CGNG koristi lokalne skupine za tranzit kokaina u Europu i metamfetamina na Bliski istok. Tada, u 2000-tima Afrika je bila strano područje za meksičke kartele, sada je to dio njihove logističke karte. Ukupno, prema procjenama DEA na kraju 2025. CGNG djeluje u 40 zemalja, na svih 5 naseljenih kontinenata. Nijedan meksički kartel u povijesti nije imao takvu geografiju. I upravo ta razmjera čini njegovo uklanjanje zadatkom ne jedne države, već multilateralne međunarodne koalicije, koje u stvarnosti ne postoji. Nijedno kriminalno carstvo takvog razmjera nije moguće bez institucionalne podrške i CGNG ovdje nije iznimka. Kartel je desetljećima ugrađen u meksički politički i pravosudni sustav, a to nije teorija zavjere, već dokazana činjenica desetaka američkih sudskih procesa i meksičkih istraga. Tada, u 2000-tima, to su nazivali korupcijom na općinskoj razini. Sada to obuhvaća saveznu razinu. Najglasniji slučaj generala Salvadora Cienfuegosa Zepede, ministra obrane Meksika od 2012. do 2018. godine. 15. listopada 2020. godine uhićen je na aerodromu u Los Angelesu pod optužbom za pomaganje kartelu H2, nasljedniku Beltran Leive, usko povezanom s CGNG-om. Tada je za Meksiko to bio ponižavajući trenutak. Sada su optužbe protiv Cienfuegosa povučene pod pritiskom Mexico Citya i on je vraćen, ali cijeli dosje, prikupljen od strane DEA, uključujući presretnute poruke, čuva se u američkim arhivima i povremeno izranja u novim procesima. Na razini država veze su još dublje. U Jalisku je 2022. godine novinar Hector Hernandez objavio istragu prema kojoj je najmanje 17 općina države imalo gradonačelnike koji su redovito primali isplate od CGNG-a. U Mihoacanu je 23. godine bivši guverner Silvano Aureoles Coneo postao predmet istrage o pranju kartelskih sredstava putem građevinskih ugovora. U Veracruzu je 24. godine savezna potraga objavljena za bivšim državnim tužiteljem zbog optužbi za prikrivanje kartelskih ubojstava. Tada ta prezimena nisu izazivala nikakve asocijacije kod običnog Meksikanca. Sada su svi oni elementi velike slagalice u kojoj je CGNG ugrađen u upravljanje cijelim regijama. Na saveznoj razini najglasniji slučaj posljednjih godina je suđenje Garciji Luni u Brooklynu. Genovevo Garcia Luna, ministar javne sigurnosti Meksika za vrijeme Felipea Calderona, uhićen je u Teksasu u prosincu 2019. a u veljači 2023. porota ga je proglasila krivim po 5 točaka, uključujući pomaganje kartelu Sinaloa. U listopadu 2024. savezni sudac Brian Cogan osudio ga je na 38 godina i 2 mjeseca zatvora. Iako se proces formalno odnosio na Sinaloa, tijekom saslušanja su isplivala imena aktivnih i bivših meksičkih političara koji su podržavali i konkurentske strukture, uključujući CGNG. Tada je u 2000-tima Garcia Luna bio lice antikarnevalne politike Meksika. Sada je on simbol zašto ta politika nije uspjela. Luke, zasebna su zona korupcijske simbioze. Manzanillo, Lázaro Cárdenas, Tampico, Veracruz, sve su ih prema materijalima DEA i ICA u različitim godinama koristili kartelu uz izravno sudjelovanje djelatnika carinske službe,
lučke policije i meksičke mornarice. 2022. godine DEA je objavila dokumente prema kojima je u luci Manzanillo djelovala cijela mreža posrednika koja je osiguravala zeleni koridor kontejnerima s prekursorima iz Kine. Cijena jednog takvog prolaza iznosila je od 50 do 150 tisuća dolara po kontejneru. Tada je Manzanillo bio poznat kao najveća pacifička luka Meksika. Sada ga u međunarodnim analitičkim izvješćima istovremeno nazivaju glavnim kemijskim ulazom Sjeverne Amerike. Pravosudni sustav još jedna je bolna točka. Ruben Oseguera Gonzalez, Menhov sin, uhićen je i pušten 3 puta u 4 godine zbog tehničkih propusta u proceduralnim zahtjevima. 20. godine, kada je konačno priveden u Puerto Vallarti, savezni tužitelj Meksika otvorio je istragu protiv sudaca koji su prethodno donosili povoljne odluke. 23. godine dvojica tih sudaca i sami su se našli pod istragom. Tada je to bio interni disciplinski postupak. Sada američka strana izravno ističe da bez paralelnih pravnih garancija danih od strane Meksika izručenje Menchita ne bi bilo moguće. Politička ubojstva glavni su alat CGNG-a u odnosima s vlašću. 17. prosinca 2020. godine u Kolimi je ubijen bivši guverner države Silverio Cavazos Ceballos kada je njegov automobil napadnut automatskim oružjem. U lipnju 24. u Moreliji je ustrijeljen aktualni gradonačelnik jednog od predgrađa. U listopadu 25. pokušaj atentata na viceguvernera Mihoa Cana, kada je njegova kolona napadnuta u predgrađu Morelije, ali on sam nije ozlijeđen. Prema podacima Etelekta, svake godine od 2018. u Meksiku se bilježi od 40-70 političkih ubojstava, a CGNG je izravno ili neizravno umiješan u značajan dio njih. 2025. godine administracija Claudije Sheinbaum, koja je preuzela dužnost 1. listopada 2024. promijenila je pristup. Pod pritiskom Washingtona i nakon uvođenja FTO statusa protiv CGNG-a i Sinaloe, Meksiko je prvi put otvorio kanale izravne suradnje s američkim obavještajnim službama. Upravo je ta suradnja dala rezultat 22. veljače 2026. Tada, za vrijeme prethodne administracije Andresa Manuela Lopeza Obradora, koja je djelovala od 2018. do 2024. doktrina se zvala Abrazošno Balakoš, zagrljaji, a ne meci. Sada ju je zamijenila mnogo oštrija linija, rad s američkim partnerima u zamjenu za ekonomska jamstva preko USMCA-e. I prvi veliki rezultat ove nove politike, likvidacija samog El Mencha, o kojoj je objavljeno točno istog dana kada je kartel pokazao u 22 države zašto je sposoban kao odgovor. Američki odgovor na rast CGNG-a dolazi u nekoliko valova. Tada, 2015. godine, nakon srušenog helikoptera, Ministarstvo financija Sjedinjenih Američkih Država prvi put je uvelo sankcije protiv kartela prema zakonu o narkobaronima. Sada taj prvi paket izgleda simbolično u usporedbi s onim što je uslijedilo. U travnju 2015. OFAC je na popis uvrstio El Mencha i Los Cuinis. U listopadu 2018. DEA ga je proglasila najvišom prioritetnom metom, čak i iznad vođa Sinaloe. U ožujku 2021. iznos nagrade za informacije o njemu povećan je s 10 na 15 milijuna dolara. To je maksimalan iznos za glavu narkobarona u povijesti programa Narcotics Rewards programa. Paralelno su se vodili kazneni postupci. Od 2015. do 2025. godine američke velike porote izdale su optužnice protiv stotina članova i suradnika CGNG-a. U istočnom okrugu Virginije, u južnom okrugu New Yorka, u središnjem okrugu Kalifornije, u okrugu Kolumbija, posvuda paralelno traju procesi. Ključne figure postali su Ruben Oseguera González Menchito, Abigail González Valencia, Quino Gonzalo González Valencia Uguero. Menchito je u ožujku 2025. dobio doživotni zatvor. Quino se u veljači 2025. izjasnio krivim. Gonzalo González Valencia priprema se za presudu u Washingtonu za ljeto 2026.
Tada, 2015. takve su presude izgledale nedostižne. Sada one čine okosnicu američke strategije protiv kartela. U veljači 2025. godine, već u prvom mjesecu povratka Donalda Trumpa u Bijelu kuću, predsjednik je potpisao izvršnu uredbu kojom je CNG zajedno s kartelom Sinaloa i 6 drugih skupina uvršten na popis stranih terorističkih organizacija. Ova odluka pravno izjednačava kartel s Al-Qaedom i ISIS-om po skupu primijenjenih instrumenata. Njegovi članovi mogu biti uhićeni bilo gdje u svijetu na zahtjev Sjedinjenih Američkih Država. Sva njihova imovina podliježe zamrzavanju u bilo kojoj jurisdikciji koja ima korespondentne odnose s američkim bankama. Na njih se može primijeniti Patriot Act, uključujući neograničeno pritvaranje i elektronički nadzor bez standardne procedure naloga. Dopuštena je primjena vojne sile protiv njihovih objekata. Tada, još 2024. odvjetnici su se sporili je li to ustavno u odnosu na meksičku skupinu. Sada je to funkcionalna stvarnost. Nakon priznanja FTO statusa uslijedila je lavina operacija. U ožujku 25. OFAC je uveo sankcije protiv 17 tvrtki i fizičkih osoba povezanih kartelom u Meksiku, Sjedinjenim Američkim Državama, Turskoj, Ujedinjenim Arapskim Emiratima i Hong Kongu. U srpnju još 9. U rujnu, kako je već rečeno, najveća petodnevna operacija DEA sa 670 uhićenja. U listopadu je DEA pokrenula inicijativu Amerika bez fentanila, kombinirajući udarce agencija za provođenje zakona s javnom kampanjom. Prema podacima CDC-a, smrtnost od sintetičkih opioida u Sjedinjenim Američkim Državama za 2024. godinu smanjila se na otprilike 50.000 s gotovo 80.000 u 2023. Čistoća fentanilnog praha u zaplijenjenom opojnom sredstvu pala je s 19 i s 0,5% u 2023. na 10 i 0,3 u 2025. Postotak tableta koje sadrže smrtonosnu dozu pao je sa 76 u 2023. na 29 u 2025. Tada je to bila krivulja čiste katastrofe. Sada je prvi put u 10 godina krenula prema dolje. Zatim, 22. veljače 2026. Operacija u Tapalpi, prema podacima Global Guardiana, Wikipedije i CNN-a, pripremala se najmanje 8 mjeseci. Američka obavještajna služba putem satelitskog nadzora i rada unutarnjih doušnika locirala je jedno od rančeva na kojima se povremeno nalazio Menho. Meksička vojska provela je napad. Vođa je ranjen i, prema službenim podacima, preminuo je na putu u Mexico City. Zajedno s njim, prema preliminarnim podacima, poginulo je ili je zarobljeno nekoliko ključnih zapovjednika CGNG-a, čija imena službeno još nisu otkrivena. Tada, još u studenom 2025. činilo se da je Mencho neranjiv u svojim planinama. Sada njega nema. Odgovor kartela postao je najveća demonstracija snage u povijesti meksičkog narkobiznisa. U jednom danu, 22. veljače, koordinirani napadi u 22 države. Blokirane zračne luke Guadalajare, Colime i Morelije, napadnute policijske postaje u Guanajatu i Queretaru, granatiranje turističkih zona u Quintana Roo, zapaljeni autobusi i cisterne s gorivom. Poginulo je najmanje 25 pripadnika nacionalne garde. Tada je 2015. narkoblokado obuhvaćao 39 općina jedne regije. Sada 22 države istovremeno. To je u biti paralelna vojna operacija same kriminalne skupine kao odgovor na državni udar. Washington je reagirao trenutačno. Trumpova administracija održala je hitan sastanak Vijeća za nacionalnu sigurnost, a već 23. veljače Pentagon je objavio prebacivanje dodatnih obavještajnih resursa na meksičku granicu. Claudia Sheinbaum obratila se naciji televizijskim obraćanjem u kojem je prvi put nazvala CGNG terorističkom organizacijom koja vodi rat protiv meksičkog naroda. Tada, još 24. takva bi retorika zvučala nemoguće. Sada je postala službena. U obje prijestolnice, u Washingtonu i Mexico Cityu,
Do kraja veljače 26. vodila se intenzivna rasprava o tome treba li prijeći na izravne vojne operacije na području Meksika protiv preostalih struktura kartela. Prema stanju u travnju 26. konačne odluke nema, ali samopostavljanje pitanja bez presedana je za modernu američko-meksičku politiku. Iza svih statistika i korporativne logike uvijek stoje konkretni ljudi. Tisuće majki u državi Jalisco, koje se svake subote okupljaju u grupi za potragu Guerreros Buscadores de Jalisco, upravo je to cijena koju meksičko društvo plaća za postojanje CGNG-a. 8. rujna 2023. godine volonteri ove grupe, predvođeni Sedom Laureano, otkrili su na ranču u općini La Estancia ostatke najmanje 6 tijela, pretpostavlja se mladih muškaraca, nestalih nakon regrutacije za posao zaštitara. Tada je ovo otkriće bila lokalna vijest. Sada su takva otkrića u Jalisku postala tjedna rutina. Do siječnja 2026. godine u službenom registru nestalih osoba samo u Jalisku nalazi se više od 15.000 ljudi, više nego u bilo kojoj drugoj državi Meksika. Apsolutna većina nestanaka povezana je s CGNG-om prema braniteljima ljudskih prava. Veljača 24. godine, ranč Isaguales u općini La Estancia. Prema podacima Meksičkog saveznog tužiteljstva, tamo je otkriven kamp za obuku i masovna grobnica CGNG-a. Mladi ljudi iz siromašnih četvrti Guadalajare, Mexico Citya i Pueble regrutirani su putem društvenih mreža obzečavajući posao zaštitara za 12 do 15 tisuća pesosa mjesečno. Po dolasku su ih tjerali da prođu tečaj obuke, tijekom kojeg su najslabiji ili oni koji su odbili izvršavati naredbe ubijani. Tijekom istrage pronađeni su spaljeni ostaci, odjeća, dokumenti, dječji crteži u napuštenim torbama. Tada u 2000-tima takva mjesta su postojala, ali su bila rijetka. Sada su umnožena duž cijelog pojasa Jalisco, Michoacán, Guanajuato i redovito se otkrivaju. Klasična ruta žrtve je priča Edgara Hernandeza, starog 21 godinu, iz grada San Pedro Tlaquepaque. U siječnju 2025. odazvao se na oglas na Facebooku o poslu zaštitara s visokom plaćom. Smjestili su ga u autobus, odvezli u kamp, oduzeli mu dokumente, tjerali ga da kop zemlju, tukli ga. Jedini je preživio iz svoje grupe jer je pobjegao noću i došao do kontrolne točke nacionalne garde. Njegovo svjedočenje postalo je temelj jedne od tekućih istraga meksičkog tužiteljstva. Tada, 24. njegova ga je obitelj mjesec dana tražila bez rezultata. Sada živi pod programom zaštite svjedoka. Takvih je priča tisuće, većina bez sretnog kraja. Druga kategorija žrtava lokalni su poduzetnici. Jose Luis Gutierrez, vlasnik maloglančnog posla s prodajom limete u Michoacanu, počeo je 21. godine primati pisma od kartela sa zahtjevom da plati 10% prihoda. Odbio je. U lipnju 22. njegov sin je otet i 3 dana kasnije pronađen mrtav na cesti. Pristao je platiti. U kolovozu 25. njegova kći je ranjena kada je njegova trgovina zapaljena. Tada se Michoacán smatrao žitnicom limete za cijelu Sjevernu Ameriku. Sada, prema procjenama lokalnih udruga proizvođača, do 40% farmera u državi plaća danak kartelu pod prijetnjom smrću. To se odražava na potrošačke cijene limete u Sjedinjenim Američkim Državama i Kanadi, neizravan način na koji američki građanin plaća aktivnosti CGNG-a, ne sumnjajući u to. Treća kategorija to su novinari. Meksiko posljednje desetljeće stabilno spada u popis najopasnijih zemalja svijeta za tisak, a CGNG jedan je od vodećih razloga. 9. srpnja 22. godine u Veracruzu u vlastitoj kući ustrijeljen je novinar Antonio de la Cruz. U studenom 23. u Guadalajari nestao je lokalni reporter Jorge Camero, njegovo tijelo pronađeno je 3 mjeseca kasnije. Prema podacima artikl 19, samo za 24. i 25. godinu u Meksiku je ubijeno najmanje 27 novinara, a u 10 slučajeva istraga je izravno ukazivala na umiješanost CGNG-a. Tada su u 2000-tima za napad na novinara mogli uhititi. Sada u meksičkom tužiteljstvu slučajevi takvih ubojstava ostaju neriješeni u 92% slučajeva.
Četvrta i najbrojnija kategorija to su slučajne žrtve uličnih pucnjava i terora. 15. lipnja 2025. godine u Guadalajari, tijekom pucnjave između CGNG-a i ljudi kartela Sinaloa u trgovačkom centru Gran Terraza, poginulo je 5 slučajnih kupaca, uključujući 12-godišnju djevojčicu koja je došla s majkom po sladoled. Zvala se Renata. Njezina fotografija sada se nalazi u dosjeu Međuameričke komisije za ljudska prava kao jedan od simbola meksičke tragedije. U listopadu 25. u Celaji je bomba, koju su postavili ljudi CGNG-a, eksplodirala u kafiću gdje su sjedili i zaposlenici lokalne općine. Poginule su 4 osobe, uključujući studenticu konobaricu. Tada su u 2000-ima takve kolateralne smrti u Meksiku brojale desetke godišnje, sada stotine. Posebno vrijedi spomenuti priču o migrantima. CGNG od početka 2000-ih kontrolira značajan dio ruta srednjoameričke migracije kroz južni Meksiko. Migranti iz Hondurasa, Gvatemale, Salvadora i Venezuele plaćaju kartelu danak za prolaz od $300 do $2000 po osobi. Neplatiše se otimaju, muče, regrutiraju ili ubijaju. U kolovozu 25. godine u državi Tamaulipas otkrivena je masovna grobnica s ostacima najmanje 47 osoba, pretpostavlja se migranata. Tada je to podsjećalo na zloglasni slučaj San Fernando iz 2010. godine, gdje su Los Zetas ubili 72 migranta. Sada su takva otkrića za meksičko tužiteljstvo gotovo uobičajeni događaji. Prema procjenama ACLED-a, 24. godine smrtnost u sukobima kriminalnih skupina u Meksiku porasla je za 18%, a značajan dio tog rasta su sukobi s sudjelovanjem CGNG-a. Za 25. godinu još za 12%. Tada je meksička statistika nasilja bila predmet akademskih rasprava. Sada je prešla u kategoriju humanitarnih katastrofa usporedivih s nekim regionalnim oružanim sukobima. I evo, travanj 2026. godine, 2 tjedna nakon što je kartel izgubio svog osnivača. Što se događa sada, tko pretendira na mjesto El Menša i kakav će biti CGNG za godinu, 5 i 10 godina. Glavno pitanje nije hoće li kartel nestati, već u što će se pretvoriti. Povijesno iskustvo meksičkog narkobiznisa je okrutno. Nijedan veliki udarac vodstvu kartela u posljednjih 30 godina nije doveo do njegova nestanka. Uhićenje Felixa Gallarda 80 devete rodilo je Federaciju Sinaloa. Smrt Amada Carrila Fuentesa 90 sedme izazvala je ratove u Juarezu. Uhićenje El Chapa 17 rodilo je Los Chapitose. Sada smrt El Mencha s velikom vjerojatnošću rodit će li novog jedinstvenog vođu ili neko velikih fragmenata od kojih će svaki zadržati značajan dio mreža. Unutar CGNG-a u travnju 26. prema podacima meksičkih i američkih obavještajnih izvora primjećuju se 3 glavne linije borbe za nasljedstvo. Prva linija, rodbinska, usko povezana s Los Cuinis i preostalim slobodnim članovima obitelji González Valencia. Na čelu je Gonzalo González Valencia, Rosalindin brat, koji je donedavno iz Sijene vodio značajan dio financijskih operacija kartela, te Juan Carlos González Valencia. Njihov je ulog očuvanje jedinstvene korporativne strukture kroz financijsku kontrolu. Tada, 2015. njihovo se značenje ocjenjivalo kao pomoćno. Sada su oni jedni od glavnih kandidata za nasljedstvo. Druga linija, vojna, vezana uz nekoliko terenskih zapovjednika koji su posljednjih godina vodili regionalne ratove. Među njima su Ricardo Ruiz Velasco zvan El Doctor u Kolimi, Juan Carlos Valencia u Jalisku i Gonzalo Mendoza zvan El Sapo u Mihoacanu. Svi oni, prema materijalima sankcijskog popisa OFAC-a, imaju dugogodišnje iskustvo u borbenim operacijama i vlastite snažne mreže. Njihov ulog je očuvanje kartela kroz snažan vojni pritisak na unutarnje protivnike i vanjske konkurente. Tada, u 2000-ima, takve su figure bile regionalni zapovjednici. Sada bilo koja od njih može postati novi El Mencho ako uspije nadmudriti rodbinsku liniju. Treća linija, mlada generacija, koja je u posljednjih 5 godina prošla obuku u strukturi Grupo Elite i sada zauzima srednju razinu upravljanja.
Oni bolje poznaju digitalne alate, kriptovalute, društvene mreže i nemaju sentimentalnu vezanost za staru obitelj. Njihov slogan, prema presretnutim razgovorima, je kartel bez lica. Drugim riječima, odustajanje od modela karizmatičnog vođe u korist kolegijalnog upravljanja, u biti, meksičke verzije Ndranghete. Tada prije 10 godina takva je ideja izgledala neizvediva u meksičkoj stvarnosti. Sada je to, prema analitičarima Insight Crimea i Brookingsa, najvjerojatniji strateški ishod za 3 do 5 godina. Paralelno se odvija i drugi proces, fragmentacija po geografiji. U Mihoacanu i Jelicicu već krajem 25. uočeni su prvi znakovi odvajanja lokalnih struktura koje su se prije osobno pokoravale Menšu. U Guanajatu regionalne skupine sklapaju kratkoročne saveze čas s CGNG-om, čas s ostacima kartela Santa Rosa de Lima, čas sa Sinalom. U Tamaulipasu i Nuevo Leonu dio ćelija koje su radile za CGNG prešao je u autonomni režim. Tada, dok je Menšo bio živ, sve su one bile dijelovi jednog stroja. Sada, svaki od terenskih zapovjednika razmišljanije li mu pametnije postati zaseban igrač i dogovarati se izravno s američkim tužiteljima, kao što su to učinili sinovi El Shapa. Ekonomija kartela 26. izgleda ovako. Prema ukupnim procjenama DAE, OFAC-a i meksičkih obavještajnih službi, godišnji promet CGNG-a u 25. iznosio je od 12 do 15 milijardi dolara, metamfetamin oko 35%, fentanil 25%, kokain 20%. Iznuda je ilegalna ekonomija, limeta, avokado, željezna ruda, litij, migranti 15%, ostalo 5%. 26. godine ta će se struktura vjerojatno smanjiti za 10 do 15% zbog gubitaka u vodstvu i sankcija. Ali to nije pad, to je restrukturiranje. Tada kartel ne bi zaradio ni milijardu. Sada, čak i nakon svih udaraca, ostaje najprofitabilnija kriminalna korporacija Latinske Amerike. I evo posljednji kadar. Dok gledate ovaj video, u luci Manzanillo iskrcava se još jedan kontejner s prekursorima iz Šangaja. U planinama Jaliska, u laboratoriju pod maskirnom mrežom, kemičari miješaju novu seriju kristalnog metamfetamina. Na aerodromu u Sidneju carinik zapljenjuje paket s 30 kg leda. U stanu u Portlandu majka pronalazi sina bez svijesti nakon tablete M30, kupljene preko Snapchata za $9. U hotelu u Guadalajari još jedan kandidat za gradonačelnika prima pismo od kartela. U Tapalpi vjetar nanosi pepeo u pukotine napuštenog ranča, gdje je 22. veljače poginuo El Menšo. U Washingtonu, u podrumu zgrade DAE, 10 analitičara čita presretnute razgovore terenskih zapovjednika, pokušavajući pogoditi tko će zauzeti prazan tron. U Tijuani de Jalisku majka nestalog mladića stavlja svijeću pred njegovu fotografiju. I negdje u Urugvaju, u uredu tvrtke s neizgovorivim nazivom, računovođa potpisuje dokumente o prijenosu sredstava s računa na račun i još $1 milijun CGNG-a postaje legalan. Organizacija je rođena 2010. iz fragmenata tuđeg kartela. Za 16 godina postala je transnacionalno carstvo, koje djeluje u 40 zemalja, priznato kao strano terorističko. Njegov osnivač umro je u planinama vlastite države od metaka vlastite države. Ali njegov kraj je još daleko, dokle god postoji potražnja za tabletama u Portlandu, ledom u Sidneju i kokainom u Rotterdamu, uvijek će se naći ljudi spremni platiti to smrću u Jalisku. Pitanje nije hoće li CGNG nestati. Pitanje je pod kojim imenom i s kojim licem će se vratiti na sljedećoj stranici meksičke povijesti.